Provjeru teoretskih i praktičnih znanja nakon 100 nastavnih sati 22 budućih vatrogasnih zapovjednika dobrovoljnih vatrogasnih društava imala su u pokazno-taktičkoj vježbi kod vatrogasnog doma u Varaždinu. U što kraćem vremenu oni su trebali ugasiti požar u podrumu, spasiti osobe s visine uz pomoć zračnog jastuka te pokazati samospašavanje s visoke građevine. Vježbu je pratio i ocijenio načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice s dužnosnicima vatrogasne zajednice Varaždinske županije. Za Varaždinsku županiju je i puno drugih županija dosta važno osposobljavanje ovih dobrovoljnih vatrogasaca iz razloga, evo, na prostoru cijele županije djeluje samo jedna profesionalna postrojba ovdje u Varaždinu, dok su druge sredine, općine, pa čak i gradovi Ludbreg, Ivanec i tako dalje, Novi Marof, pokriveni sa dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Ove školske godine u vatrogasnoj zajednici Varaždinske županije osposobljeno je 320 dobrovoljnih vatrogasaca. Oni će i ove godine prema potrebi ići na ispomoć u neko od 19 mjesta na Jadranu koja nemaju dobro ustrojenu vatrogasnu službu. Načelnik Hrvatske vatrogasne zajednice najavljuje ustroj vatrogasnih postrojba na 7 jadranskih otoka koje će se jednako tako prema potrebi popunjavati vatrogascima iz kontinentalnog dijela Hrvatske.